Marilyn Monroe, ime koje svi znamo kao najveću ikonu glumišta, kao najveću ikonu filma. Međutim, iza poznatoga lica, crvenih usana, bujnih grudi, hollywoodske plavuše, malo se znalo o njezinim intelektualnim sposobnostima i afinitetima. 1955. Marilyn je na crvenom tepihu uz bok Marlonu Brandu upitana o improvizaciji i tada je prenerazila sve. Šokirala je samoga Branda kada je rekla da se zapravo u improvizaciji najviše koristi Joyceom, konkretno njegovim Ulixom. Iste je godine uhvaćena kako tijekom snimanja za promotivne filmske svrhe čita Joyceova Ulixa, točnije epizodu Penelopa, završne riječi, završne odlomke romana Ulix koje je pisala upravo žena. Upravo se tim tekstom koristilo u improvizaciji. Nakon smrti, Marilyn je iza sebe ostavila ogromnu knjižnicu, među kojima su se našla brojna dijela modernizma. No, ime koje je pronađeno na dvijema knjigama bilo je ono Jamesa Joycea. Radilo se o Dublincima, radilo se o Ulixu. Naravno sa mnoštvu bilježaka. Marilyn Monroe igrala je tipske uloge. Dobila je stigmu glupe plavuše, no malo je tko znao za njezine intelektualne kapacitete, za njezine mogućnosti koje je skrivala u okrilju vlastitoga doma i koje je ponijela sa sobom.